Evo da vas pozdravim iz redakcije Više od zdravlja. Ovdje je moj vrt na selu. Da vam pokažem kako lijepa je okolica. Prava milina ko u raju. Ovdje smo posadili malo kukuruza, malo krompira, malo luka, malo zelja. Ko oni što prolaze s kamionom pa viču krompira, luka, zelja. Vidite kako to lijepo izgleda. Sad smo baš, moja draga supruga i ja to lijepo okopali, malo zalili i to lijepo sad raste. I molimo se Bogu za kišu, da to Bog blagoslovi, jer ništa nema dok kiša ne padne. Evo vidite ovaj krompir recimo, to ja ručno jednom do dva puta tjedno pokupim zlatice, jer ništa se ne oprašuje, da bude zdravo. Ovdje imam buču, to stavim sjeno okolo tako da manje se mora zalijevati, ne raste korov. Ovdje imam luka, pa tu je grašak, cijeli red graška. Tamo već nije naš vrt iza. Vidite kako to lijepo izgleda. Prava milina, vidite. Sad najavljuju jako opasnu jesen, pa ko ima priliku, mogućnost, neka pobjegne i nek si nađe ovako mjestašce u prirodi. Evo, ja vas sve pozdravljam i nek vas Bog blagoslovi.